Haleluja. Mislim da nam ovdje Bog vrlo jasno govori koliko je njemu važno da ljudi koji su ušli u bračni savez ostanu zajedno. Da ne budu nevjerni, nego da ostanu vjerni zapravo savezu koji Bog ima za njih, odnosno u koji su oni ušli pred Bogom. Znate, na zemlji ne smije biti veće zapravo ljubavi i predanja i vjernosti također od ljubavi, predanja i vjernosti supružnika. Jedino zapravo odnos prema Bogu jeste drugačiji iznad toga. Ali supružnici zapravo pred Bogom su pozvani biti vjerni jedno drugome. I ono što je ovdje situacija, znate, Malahija je to pisao valjda 400 godina prije Krista, ali kao da Bog govori ljudima današnjice. Kojim ljudima? Ljudima koji su usvojili zapravo filozofiju probaj, iskoristi to ili koristi to, i ako nije dobro, samo idi dalje. To je bila situacija zapravo i način razmišljanja, kako u Malahijino vrijeme i također kroz povijest čovječanstva, pa i dan danas jeste zapravo takva situacija. Zbog toga imamo muškarce, pa čak i žene zapravo, koji tretiraju svoje bračne partnere kao da su oni auto ili cipele, znate. Taj model zapravo jeste zastario, sad mi zapravo treba novi model, jer mi je stari zastario, dosadio ili ne znam ni ja što drugo. Međutim, pred Bogom zapravo taj izgovor ne važi. Haleluja. Mi vidimo ovdje da Bog kaže, ja mrzim razvode. I Bog kaže također da gleda na brak kao na savez. I znate, na što nas zapravo savez asocira? Odmah, automatski jeste pomisao na sveti, na vječiti, na Božji savez. Haleluja. Bog zapravo gleda na to vrlo ozbiljno. I svaki savez zapravo traži vjernost. Ono što je situacija u povijesti čovječanstva jeste bila, znate, kad god bi savezni partner pokazao nevjernost, automatski bi izgubio sigurno kod mnogih ljudi čast. Više ljudi koji su ga poštivali zapravo ne bi ga poštivali. U nekim slučajima također znalo se dogoditi da osoba koja iznevjeri savez doživi smrt također. Ali u većini, velikoj većini slučaja, itekako je to bilo zapravo jedan znak na njemu ili na njoj, da su bili nevjerni, da su ljudi na koje se ne možeš osloniti, da to nisu ljudi čija riječ stoji. I to je zapravo situacija. Haleluja. Dalje zapravo možete otvoriti evanđelje po Marku, a isto također u Mateju 19. poglavlje. Ja ću otvoriti Marko 10. poglavlje. Međutim, u Mateju u 19. poglavlju od 1. stiha nadalje govori zapravo o istoj stvari. I kaže ovo u Marku 10. poglavlju od 1. do 12. stiha. Isus ode odande i dođe u judejski kraj, s onu stranu Jordana. Mnogo se naroda opet slegne k njemu, te ih je ponovo prema svom običaju učio. Tada mu se približi se fariseji i upitaju ga u nakani da ga kušaju. Je li dopušteno mužu otpustiti ženu? On im odvrati, što vam je zapovjedio Mojsije? Oni odgovore, Mojsije je dopustio da joj se napiše otpusni list i da se otpusti. On im reče, znači ovo je ono što Isus govori, zbog vašeg okorjelog srca on vam napisa tu zapovjed. U početku stvorenja stvorio ih je kao muško i žensko. Zato će čovjek ostaviti svog oca i majku i prioniti uza svoju ženu, pa će oboje biti samo jedno tijelo. Prema tome, nisu više dva, nego jedno tijelo. Dakle, ili zaključak, što je Bog sjedinio, neka čovjek ne rastavlja. To je ono što govori riječ. Dalje, korak dalje od toga. U 10. stihu kaže, u kući ga ponovno o tomu upitaju učenici. On im odgovori, tko otpusti ženu svoju i oženi se drugom, čini prelju prema prvoj. Ako li žena otpusti muža svoga i uda se za drugoga, čini preljub.
Haleluja. To je ono zapravo što nam kaže Božja riječ. I znate što? Ja vjerujem da današnjim ušima koje su navikle slušati, znaš, just do it, enjoy, ili ne znam, učini to, ili raduj se, ili uživaj, što god već, zapravo nisu ljudi naučili to slušati. Njema zapravo to možda zvuči grubo, ali ovo je ono što jeste riječ Božja. Ovo je ono što kaže Sveto pismo. Ja znam duh i vrijeme u kojem mi živimo i duh i vrijeme u kojem mi živimo zapravo govori drugačije. Hedonizam, ugađaj zapravo sebi i onda druga stvar jeste, znaš, čim ti se pojave problemi što prije raskini, to je bolje. I onda zapravo dolazi do brzog odustajanja i brzog mijenjanja mišljenja. I ono što je situacija, ako su ljudi vjernici, znate, na jedan put oni žele živjeti po Mojsiju, žele zapravo dati otpusni list i prekinuti brak. Međutim, želiš li stati pred Mojsija ili pred Isusa? Da li želiš stati pred Boga po Mojsijevom sudu i dispenzaciji ili želiš stati s Isusovom dispenzacijom? Znate, Isusov naputak jeste vrlo jasan. On kaže prvo, vi ste jedno tijelo. Ako su se dvije osobe oženile, oni više nisu dvoje, nego su jedno. I druga stvar, što je Bog sjedinio, neka čovjek ne rastavlja. To je ono što kaže zapravo Gospodin. I ono što je situacija očito, jer prema povijesti zapravo ono što je situacija i tada je također bilo jako puno razvoda. I apostoli dolaze i postavljaju osobno pitanje Isusu. Uzdrmani su zapravo, kao da misle, pa zar nema zapravo razloga za razvod? Zbog toga što je bilo puno razvoda. Kaže jedan komentar da je bilo puno razvoda, interesantno, zavisi, kaže, od koje struje zapravo, vjerske struje u židovskom narodu je zapravo dolazio odgovor, onda su dolazili različiti odgovori. Ali su se ljudi rastavljali i bilo je dozvoljeno rastaviti se. Recimo, ako bi ženi zagorio ručak i muž dođe doma i ručak je zagorio, mogli su se rastaviti. Ako je muž radio na nekom poslu zbog koga se jako onečistio ili bio smrdljiv, prljav, onda zapravo žena zbog toga što on smrdi mogla se rastaviti od njega. To zapravo kaže komentar glede toga vremena. Drugim riječima, bilo je i tada vrlo lako pokrenuti razvod. Međutim, ono što Isus govori jeste ovo. Isus govori, bori se za svoj brak. Haleluja. Ono što Isus govori indirektno jeste, mijenjaj se, traži pomoć. Haleluja. Mijenjaj se i traži pomoć koliko je do tebe. Haleluja. Vrlo je, vrlo zapravo važna stvar. Znate, ja sam rekao, te prve godine zapravo, što Maja i ja smo imali neke situacije, znate, đavo je znao nas tako napasti. Tamam je vrijeme da mi idemo na službu i Maja treba voditi slavljenje, ja trebam propovijedati i molili smo, spremili smo se, idemo u crkvu zapravo služiti Gospodinu i služiti ljudima i ne znam. Glupo, znate. Ona stavi nešto na neko mjesto gdje ne treba biti ili ne znam ni ja što, ili ja stavim tako nešto, znate, i ona meni prigovori ili ja njoj prigovori. I mi se posvađamo pola sata, sat vremena prije službe. I tako zapravo posvađani dolazimo na službu gdje trebamo služiti Bogu i ljudima. I znate, dok nismo skužili, pa naš đavo ovdje pravi budalama. Znate, jednostavno zbog sitnica i gluposti zapravo mi se posvađamo i onda imaš prijekore savjesti, imaš misli koje dolaze od zloga, osude i sve druge zapravo različite stvari. I ono što je bila situacija, ja ne znam zapravo, ja pretpostavljam o tome, nisam razgovarao sa Majom, ali znate, Maja ne znam točno koliko je godina bila i onda je tata otišao doma. Nisu se razveli, ali tata je otišao doma. I nju kao mladu djevojku zapravo je to povrijedilo.
Znate, i bilo je jako, jako teško, normalno kao i svoj djeci, ja vjerujem da je kad jedan od roditelja ode. I ovdje je situacija bila, nekako zapravo, ja sam primijetio da ona ima jedan strah na sebi. Kao da se boji, jer ona je mislila ako se posvađamo, zapravo to znači razvod. I ako ne riješimo brzo situaciju, to znači zapravo razvod. I ja se sjećam kako sam ja njoj rekao, možda čak par puta, nisam siguran. Razvod uopće nije opcija. Razvod za nas nije opcija. Jedino što mi možemo uraditi jeste riješiti naš problem i nastaviti dalje sretno. Razumijete? Ja ni na kraj pameti zapravo, kad su se dogodile nekakve situacije, nije mi naumpadao zapravo razvod. Niti ja vjerujem da zapravo vjernima treba naumpadati razvod. Ono što mi trebamo jeste raditi, kako raditi na sebi, tako raditi na našem braku. Mi moramo raditi na tome da uklonimo problem. Ja znam, ljudi, kad ja vama govorim neke stvari, možda to izgleda daleko, možda izgleda vanzemaljski ili ne znam nija što, ali ja vam govorim riječ Božju. I problem je zapravo da mi gledamo na riječ Božju iz konteksta našeg svijeta i stvari koje se događaju oko nas. I mi kažemo pa to je previše ili ne znam nija što. Međutim, Bog je postavio svoju riječ i On traži da mi živimo u skladu sa njegovom riječi. Đavo uživa u kidanju svih Božjih institucija. Bilo da je u pitanju država, bilo da je u pitanju crkva, bilo da je u pitanju zapravo brak. Kad se Izrael nacrijepio zapravo na dvoje, na Izrael i Judu, ja vjerujem da je đavo uživao u tome. Jednostavno bio je pun radosti. I znate što? Narod se želi međusobno tući. I spremaju se vojske i tisuće vojnika da krenu zapravo u ubijanje. I Bog intervenira u situaciju i prvoj kraljima 12. 22. do 24. stiha. Bog im kaže, ljudi, nemojte to raditi. Nemojte zapravo sad krenuti ubijati svoju braću i ubijati svoju sestre. Ja vjerujem zapravo da je to bio demon koji je razdvojio. I njihov grijeh zapravo otvorio vrata demonima da ih zapravo razdvoji. I odatle je zapravo i nastalo zapravo kroz Jeroboama svo kriva pobožnost i religije, prvenstveno u Izraelu. Kad se crkva cijepa zapravo, ja vjerujem da to Bog također mrzi. Sigurno Bogu nije drago da se crkva cijepa. Kad se bragovi cijepaju, Bog to mrzi. Malahija nam vrlo, vrlo jasno kaže. Haleluja. Bog mrzi. Ako Bog nešto mrzi, mi također to trebamo mrziti.